Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Danas smo za vas izdvojili sljedeće. Putica, Dujmović i Kristić u utrci za saborsku stolicu. Zadovoljni smo i sretni što ćemo stajati uz bok ljudima koji su svojim lokalnim sredinama pokazali da se može drugačije, da se može bolje, poštenije i stručnije. Osnovano povjerenstvo za utvrđivanje prioritetnih projekata i izgradnju športske infrastrukture na području grada. Otvoren natječaj za vizualni identitet 2016. godina Svetog Vlaha. Natječaj je raspisan jučer, 20. listopada, bit će otvoren sljedećih 30 dana, dakle do 20.11. studenog. U ponedjeljak je istekao rok za predaju izbornih lista za predstojeće parlamentarne izbore. Kakve su reakcije i očekivanja malobrojnih dubrovačkih političara koji su se našli na listama, saznajte u prilogu koji slijedi. Državno izborno povjerenstvo zaprimilo je 168 kandidacijskih listi za parlamentarne izbore, što je skoro upola manje nego prije 4 godine. Na njima su zbrojne imena nalazi tek pokoji Dubrovčanin. Na listi takozvane domoljubne koalicije 7. mjesto zauzela je Sanja Putica, odnedavno predsjednica zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski. Našu listu predvodi general Damir Krstičević, što mislim da je izuzetno važno i da je to jedna kvalitetna dokazana osoba na više polja. Inače, mislim da je lista sastavljena od kvalitetnih ljudi, da je to tim ljudi koji su se dokazali na svojim područjima djelovanja. Treći na listi je predsjednik županijskog odbora HDZ-a Branko Bačić, dok je na začelju zamjenica župana Marija Vučković, čime je broj predstavnica nježnijeg spola značajno porastao. Sretna sam poprilično što imamo i 3 žene, moglo ih je možda biti i više, ali evo, na tome ćemo dalje raditi za sljedeći izborni ciklus. Dok su dubrovački HDZ-ovci dospjeli visoko na listu, pripadnici druge najveće stranke u Hrvatskoj, SDP-a, nemaju svog dubrovačkog predstavnika za 10. izbornu jedinicu. Volio bih da ih ima, ali u odnosu na kriterije koji jesu kao takvi izneseni, nema tu razočarenja jer radimo za stranku u cjelini, ne radimo za samo Dubrovnik. Nositelj liste Hrvatska raste koalicije SDP-HNS-HSU za 10. izbornu jedinicu je Ante Kotromanović, dok se HNS-ovac Valentin Dujmović nalazi na 6. mjestu. Na listi je i Luce Guvazden ispred umirovljenika. Predsjednik dubrovačkog SDP-a ipak je siguran uspješan ishod izbora. Biće teška, kako bi to rekli, figurativno borba, ali vjerujem u pobjedu SDP-a. Dubrovčana pak ima na izbornoj listi koalicije Uspješna Hrvatska Radimira Čačića i Iva Josipovića. Perovića nalazi se na visokom 2. mjestu na listi, dok je na 11. Dražena Martinović-Mamić, a na začelju liste Đelo Jusić. Na visokom 3. mjestu Mosta nezavisnih lista Boža Petrova našao se Maro Kristić ispred kandidacijske liste grupe birača Srđe Grad. Zadovoljni smo i sretni što ćemo stajati uz bok ljudima koji su svojim lokalnim sredinama pokazali da se može drugačije, da se može bolje, poštenije i stručnije i vjerujem da ćemo ostvariti rezultat koji će značiti reforme u hrvatskom društvu. Srđevci su s Mostom surađivali na proteklim lokalnim izborima kao najveću poveznicu, ističu fokus na probleme lokalne zajednice. Politički vrh je u svim slučajima preskakao i ulogu lokalne zajednice, ali preskakao i zakonske propise i procedure i donosio odluke koje su ključne upravo za tu lokalnu zajednicu. U utrci za saborsku stolicu je i Hrvoje Kukuljica i to na visokom 3. mjestu liste Živi zid, dok su Nikolina Visković-Kadijević i Igor Jurišić na listi Oraha, gdje zauzimaju 6. odnosno 7. mjesto. Podsjetimo, službena kampanja počinje 48 sati od primitka izbornih lista. Osim političara za predstojeće parlamentarne izbore pripremaju se i građani. Dok su jedni zadovoljni trenutnom situacijom u državi, drugi traže promjenu i nova rješenja. Hoćete li izaći na izbore? Hoću jer izlazim redovito na izbore, hoću. A situacija, vjerovatno svi pridonosimo da bude upravo takva kakva je. Ne znam hoću uopće izaći, jer bilo koji bio ne za promjeništa, bit će uvijek isto. Tako ima moća i tako do sad pokazalo ko svi koji su bili. Ne, mijenja se neće, jer programa nema. Mijenja se ne može ništa, nema šanse. Šta drugo da ti reći? A dobro nije dobro. Daleko smo mi od dobro. Ja kao građanin bi trebala izaći, izlazila sam uvijek. Očekujem bolje, a ne znam hoće li biti bolje.
I šta drugo da vam kažem? Ja sam u mirovini. Treba, čujte, za umirovljenike niko ne... Kako sam mogla vidjeti, za njih nije uopće briga. Nije dobra situacija za mlade i treba izaći na izbore. Svi. I mladi i stari. Izaći na izbor obavezno i ja mislim da ovo sada da je u redu. Slijedi kratak pregled vijesti iz politike. Oko 6000 ljudi zadržano je jučer na granici sa Srbijom, poručuje premijer Zoran Milanović, te dodao kako će Hrvatska i dalje propuštati izbjeglice prema Sloveniji, bez obzira u njihovom najavljivanju o zatvaranju granice s Hrvatskom. Premijer napominje kako se nekontrolirani protok migranata neće riješiti sve dok Grčka i Turska ne uspostave bolji nadzor nad vlastitim granicama. Na pitanje o gradnji zida na hrvatskoj granici Milanović odgovorio kako je to zadnje moguće rješenje. U Briselu je održana konferencija Jadransko-jonska mikroregija za zapošljavanje i rast, na kojoj je sudjelovao i župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić. Naša županija jedan je od sudionika Jadransko-jonskog konglomerata koji svake godine u okviru programa Otvorenih dana organizira konferenciju i obrađuje neku od tema vezanih za Jadransko-jonsku makroregiju. Održana je i panel rasprava u kojoj je Dobroslavić naglasio važnost boljeg povezivanja unutar makroregije koje bi doprinijelo boljem gospodarskom razvoju. Odlukom Hrvatskog sabora iz 2008. u Hrvatskoj se 18. listopada obilježava Dan kravate. Voditeljica Hrvatske europske pučke stranke Dubravka Šuica u suradnji s Akademijom kravatikom pokrenula inicijativu u Europskom parlamentu s ciljem osnivanja Europskog dana kravate. Inicijativa je upućena Odboru za kulturu i obrazovanje Europskog parlamenta, nakon čega se očekuje uvrštavanje ove točke na dnevni red. Na 9. sjednici Gradskog vijeća odlučeno je kako će se digitalizirani spomenik braniteljima na pilama ipak zamijeniti novim odgovarajućim. Zanimljivo je kako je taj prijedlog iznio HDZ, koji je prije 8 godina za vrijeme bivše gradonačelnice Dubravke Šuice i postavio isti. Trenutni spomenik, djelo arhitekta Igora Franića, vrijedan preko 10,5 milijuna kuna, pokazao se skupim za održavanje, pa tako grad godišnje košta više od 540 tisuća kuna. Od samog početka spomenik nisu odobravale braniteljske udruge, a građani imaju podijeljeno mišljenje. Kad je nešto napravljeno, ne treba to dirati, to samo, ja ne znam komu to služi. Kad su ga stavili, lijepo izgledalo. Ali to održavanje i to što, za većina ljudi, sami branitelji govoru da ga treba maknuti, onda vjerojatno su pravo. Slažem se ako će dovoj bolji. Ono treba što hitnije skloniti i napraviti primjerni spomenik za naše branitelje koji su nas obranili i koji su zaslužili. I nek počivaju miru Božju koji su dali život za našu domovinu. Općina Župa Dubrovačka raspisala je natječaj za dodjelu stipendija u školskoj, odnosno akademskoj godini 2015-2016. Riječ je o 3 kategorije stipendija, a dodijelit će se uspješnim i nadarenim učenicima i studentima, onima koji dolaze iz obitelji slabijeg imovinskog stanja, čija mjesečna primanja ne prelaze 1700 kuna po članu obitelji, djeci koja su ostala bez oba roditelja, te djeci stradalnika Domovinskog rata. Prijave se podnose odsjeku za društvene djelatnosti općine Župa Dubrovačka do 30. listopada svakim radnim danom od 9 do 12 sati. Razvojna agencija grada Dubrovnika raspisala je otvoreni natječaj za oblikovanje vizualnog identiteta 2016. godina Svetog Vlaha. Kako bi se podigla razina svijesti o značenju Svetog Vlaha u lokalnom i širem kulturnom prostoru, pritom objedinjujući svjetovnu i vjersku komponentu, temeljeći se na snažnoj i kontinuiranoj tradiciji štovanja sveca zaštitnika te oblikovanja ukupnog dubrovačkog kulturnog prostora, napravljen je natječaj za oblikovanje vizualnog identiteta 2016. godina Svetog Vlaha. Na natječaj se mogu javiti profesionalni timovi, kreativni autori i samostalni djelatnici u dizajnu ili naravno u kombinaciji svi zajednički. Natječaj je raspisan jučer, 20. listopada, bit će otvoren sljedećih 30 dana, dakle do 20.11. studenog. Direktorica Razvojne agencije grada istaknula je kako su osigurane i vrijedne nagrade. Prva nagrada je u iznosu od 28 tisuća kuna, tako da evo, zaista jedna lijepa prilika da se svi koji su u svijetu kreativnom i dizajna prijave i jave na ovaj natječaj koji će zaista biti važan za naš grad i na neki način taj će vizualni identitet cijeli grad preplaviti sljedeće godine.
Projekt čije idejno polazište potaknuto velikom i značajnom obljetnicom obilježavanja 1700 godina od mučeničke smrti Svetog Vlaha, zbir je cjelogodišnjih programskih aktivnosti temeljenih na različitim aspektima njegova štovanja širom svijeta. Svi uvjeti su uz sam natječaj izneseni, dakle potrebno je pogledati stranice ili grada Dubrovnika ili Dure ili dizajnerskog društva, dakle svi uvjeti su rađeni u suradnji sa Hrvatskim dizajnerskim društvom. Naravno imaju neka pravila i evo savjetujem sve zainteresirane da pogledaju te stranice kako bi se informirali na vrijeme. Osim natječaja za dizajn vizualnog identiteta, rok slanja svih prijedloga za podnošenje programskih smjernica u organiziranju programa povodom obilježavanja godine Svetog Vlaha traje još 15 dana, zaključila je Novaković. Na protekloj sjednici Gradskog vijeća osnovano je povjerenstvo za utvrđivanje prioritetnih projekata i izgradnju športske infrastrukture na području grada Dubrovnika. Što to znači i na koji će način pomoći napretku sporta, donosimo u sljedećim minutama. Stanje sportske infrastrukture u Dubrovniku je nezadovoljavajuće i potrebna je promjena, naglasio je gradski vijećnik Maro Kristić, stoga je osnovano povjerenstvo koje broji 5 predstavnika gradskog vijeća te predstavnike institucija koji skrbe o sportu na području grada Dubrovnika. Zadaća povjerenstva je jasna, znači utvrditi one projekte koji će dobiti prioritete u financiranju izgradnji za sljedeće razdoblje. Očekujemo da će u sljedećih nekoliko dana putem javne ustanove športski objekti biti organiziran prvi sastanak povjerenstva na kojem ćemo analizirati zapravo stanje projektne dokumentacije po pitanju svih sportskih objekata u gradu Dubrovniku i utvrditi koji će to biti objekti koji će se financirati i na temelju kojih će se donijeti odluka o zaduženju grada Dubrovnika da bi se oni financirali. Kristić ističe kako su prioritetni projekti vezani za nogomet, poput izgradnje glavnog i pomoćnog gradskog stadiona. Projekt, kako znam, sadrži atletsku stazu koja bi bila sastavni dio tog projekta i mislim da jedna trodijelna sportska dvorana montažnog tipa bi svakako dobro došla, ali naravno to su samo neke moje ideje. Svak će u povjerenstvu imati svoje prijedloge i ideje, ali vjerujem da ćemo postići konsenzus oko tih objekata. Rad povjerenstva, odnosno njegov uspjeh, bit će vidljiv tek sljedeće godine i to ukoliko prioritetni projekti budu uvršteni u proračun za 2016. Povjerenstvo bi znači trebalo pripremiti taj popis projekata, trebalo bi se zadužiti za njihovo financiranje i predvidjeti taj iznos u proračunu za sljedeću godinu. U ime Dubrovačkog saveza športova i javne ustanove Športski objekti Dubrovnik, dubrovački gradonačelnik naglasio kako je grad spreman osigurati značajna sredstva za kapitalne infrastrukturne projekte i nove programe i sadržaje. Znači li to da će se u Dubrovniku stvoriti preduvjeti za češću organizaciju međunarodnih događanja poput Judo Kupa, predstoji za vidjeti. Danas je na dubrovačkom području prevladavalo umjereno oblačno, a kako nas vrijeme očekuje sutra, doznajmo u minutama koje slijede. Sutra će na Jadranu biti pretežno sunčano, a umjerene na oblake može biti na južnom dijelu. Vjetar na kopnu, uglavnom slab, na Jadranu će puhati umjerena i jaka na udare i olujna bura. Jutro svježe u zapadnim i sjeverozapadnim krajevima uz mogućnost za slab mraz. Najniža jutarnja temperatura između 1 i 6 na Jadranu od 8 do 14, najviša dnevna od 8 do 13, na Jadranu između 16 i 20 stupnjeva Celzijevih. U našoj županiji sutra će prevladavati malo do umjereno oblačno danju uz sunčana razdoblja. Puhat će umjerena do jaka bura, u moru i nadalje 21, a u zraku maksimalnih 19 stupnjeva Celzijevih. U gradu će sutra biti malo oblačno, danju sunčano, umjerena do jaka bura tijekom poslijepodneva će nakratko oslabiti, no noć donosi njeno jačanje. Najniža jutarnja temperatura zraka iznosit će 10, a najviša 19 stupnjeva Celzijevih. Oblaci bi se mogli zadržati na našem području i tijekom četvrtka uz još uvijek jaku buru. Petak i subota donose ljepše vrijeme, smirivanje vjetra i temperaturu zraka koja će se kretati oko 19 stupnjeva Celzijevih. Smirivanje vremena će donijeti poboljšanje biometeoroloških prilika. Tegobe od kojih su meteoropati i kronični bolesnici patili će slabiti, osim na istoku i jugu Hrvatske, gdje još uvijek mogu biti nešto izraženije. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Ponovno smo zajedno sutra. Do tada, srdačan pozdrav!